Ja sam Ela, a sigurno znate da ja živim u gradu prijatelja gdje životinje i ljudi žive zajedno i sretno. I tu je uvijek zanimljivo. Ako već niste, pozivam vas da i vi zavolite grad prijatelja, baš kao što ja volim jabuke. Dobrodošli u prijatelja grad. Rajder i njegov tim su spremni. U redu, u obhodnju pse ću kreću. A u timu su Chase, Rocky, Rabo. Zuma, Sky, pratite svakodnevne doživljaje skupine Hrabri psića na Hajatovcima. Volimo ići na planinu.